Sve priprema titanih scenarija nakon izbora gdje će pojas i čamar za spašavanje imati samo oni privilegirani i oni puni džepova. Naime, zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom koji sam ja kao ministar donio ovo, predložio ovom saboru, a sabor prihvatio 2014. poticalo se zapošljavanje osoba s invaliditetom. Cilj toga je da osobe s invaliditetom dobiju posao i da postanu dio našeg društva, a ne da budu izolirani. Od tvrtke koje su zapošljavale osobe s invaliditetom dobivale su poticaje, a oni koji nisu bili društveno odgovorni, morali su platiti određeni dio koji su uplaćivao u fond, koji se opet vraćao osobama s invaliditetom kroz poticanje zapošljavanja, prilagodbu radnih mjesta, otvaranje zaštitnih radionica, tvrtki koje će zapošljavati osobe s invaliditetom. U ožujku ove godine ministar Aladrović je u ovom saboru predložio izmjene zakona o poticanju zapošljavanja osoba s invaliditetom, gdje je u jednom članku stavio jednu rečenicu koja je tada mirisala na krađu, na uzimanje sredstava namijenjenih osobama s invaliditetom. U tom članku zakona stoji da ministar može svojom odlukom preusmjeriti sredstva iz tog fonda u bilo šta u proračun. Tada sam naglasio da to nije pošteno, da to nije fair, da ne uzimamo najslabijima, a dajemo ko zna kome.